Aj, želim poručiti sljedeće. Mislim da je svima jasno da organizacija, dostupnost i kvaliteta zdravstvene zaštite na jugu Hrvatske nije ista kao i u ostalim dijelovima naše zemlje. Na to smo već upozoravali i davali određene prijedloge, činit ćemo to i nadalje. To je odgovornost svih nas, ministarstva, ali osobito lokalne i regionalne samouprave, koja je i odgovorna za organizaciju zdravstvene zaštite na svom području. Već rekao kolega Raguž o tome da Hrvatska liječnička komora nema ingerencije nadzora nad drugim zdravstvenim radnicima. Također, elementi krivnje i stupnjevanja nečijeg terećenja koji se spominju u javnosti nemaju direktne veze sa našim stručnim mišljenjem koje ne iznosi takve konstatacije. I o tome da je propušteno konstatirati određene događaje o kojima, ako i jesu bili tako, komora nema saznanja, jer mi stručno mišljenje donosimo isključivo na temelju medicinske dokumentacije i iskaza nadziranih liječnika. Mi nemamo ovlast, kao što ima Državno odvjetništvo, razgovarati sa svim pojedinim uključenim u sam slučaj, od obitelji do ostalih zdravstvenih i nezdravstvenih radnika koji su se možda zatekli na tom mjestu. Pitanje. Rekli ste da ne možete stupnjevati. Stručno mišljenje ne stupnjuje krivnju. Ja kao predsjednik komore sigurno ne mogu stupnjevati krivnju, ali u stručnom mišljenju nema elemenata stupnjevanja nečije krivnje. Ako ste vidjeli mišljenje, to je tako. Da, ali činjenica da je doktorica Kalis dobila dijete 72 sata nakon što je ona prvi put zaprimila. Ne mogu komentirati pojedinačne iskaze tog tipa. Doista ne mogu, jer ono što u stručnom mišljenju piše, ako ste ga vidjeli, komora iza toga stoji. A što će biti sa ostalim dvoje liječnika? U javnosti se samo pojavljuje ime pedijatrice Kalev. Što je sa ostalim dvoje liječnika? Ime pedijatrice se pojavljuje iz razloga što, koliko sam shvatio, njezin odvjetnik daje izjave u ime nje, ali doista ne bih komentirao pojedinačna imena i postupanja uključenih liječnika i njihovih branitelja. Jeste li dobili odgovor ministarstva i DORH-a za ovo što ste tražili da objavite? Ne, još nismo dobili odgovor. Danas smo zatražili, odnosno poslali požurnicu u tom smislu. A